Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović i odbornici SDS-a, PDP-a i DNS-a napustili su sjednicu Skupštine grada jer je skupštinska većina predvođena SNSD-om insistirala na amandmanima na predloženi budžet kojima se, kako je naveo gradonačelnik, krši zakon i umanjuju sredstva za stambeno-komunalne djelatnosti, čime se blokira funkcionisanje grada. Uprkos tome, skupštinska većina usvojila je budžet. To je jednostavno nedopustivo da se na budžet grada Bijeljina u iznosu od 51,5 miliona gleda na plijen kako će se razgrabiti. Ko će tu kome šta dati, ko će tu šta peglati u toku ove 2021. godine. I da se svjesno ide u oduzimanje sredstava za održavanje i puteva, saobraćajnica, signalizacije pješačkih prelaza, rešavanjem raskrsnica, održavanjem komunalne higijene, komunalnog otpada i niz drugih mjesnih zajednica, infrastruktura, da se na taj način direktno pokušava gradonačelnik prikazati kao nesposobnim. I to je cilj i razgrabiti budžet prema sopstvenim nahođenjima. I zato sam i uvijek i pozivao i pozivaću u buduće, ali nisam zaista htio da prisustujem sjednici u kojoj se donosi ovakav sastav amandmana. To je direktna šteta prema narodu i u potpunosti ne treba budžet gradonačelniku. Gradonačelnik je taj koji narodu vraća i zato budžet ne treba gradonačelniku, treba narodu, ali rasporediti na način da smanjite svaku mogućnost u kriminalno-koruptivnim radnjama. I ako je nešto, a prošle godine mogli smo vidjeti kako je izgledala i dodjela poljoprivrednih posticaja, kako je izgledala dodjela socijalnih pomoći. I kada sve to vidite i opet na tim budžetskim stavkama, skupštinska većina insistira, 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 ne mareći za sopstveni narod. I zato kažem i rekao i ponavljam, pocijepaću još i jedan i dva para džonova da dođem do domaćinstava, do ljudi, da objasnim ko je zašta odgovoran i ko želi da umanjuje nadležnosti. Jer ovakvim amandmanskim djelovanjem to se direktno ugrožava. I zato odgovorno stojim. I zato sam napustio glasanje. Ne želim da dajem legitimitet sjednici na ovakav način.